Hvaljen Isus i Marija, selam aleikum, shalom aleihem, Pax Vobiscum, mir s vama. Evo, u ovoj epizodi govorit ćemo o nekim problemima u islamu. Evo, zato molim Boga svemogućega u Otcu, Sinu i Duhu Svetome da me blagoslovi, da po istini i pravo govorim, da ništa ne dodam i ništa ne oduzmem. Evo, moliti ću kako je Gospodin učio u Bibliji, onako kako, nažalost, muslimani ne mole, iako se pozivaju na Isusa, ali Isus je rekao da ovako molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Bože Oče svemogući, molim Te, blagoslovi me, pomaži, posveti. Molim Te da mogu po istini reći sve što mi staviš u srce, Gospodine, da mogu govoriti u svjetlu i da me čuju oni koji su u najvećoj tami. Dođi, Gospodine, i neka sve bude na slavu Tvoju, ništa na slavu moju, Gospodine. Molim Te, proslavi se, Gospodine. Proslavi se, Bože Oče svemogući, u Otcu i Sinu i Duhu Svetome. Isuse, ko je vidio Tebe, vidio i Oca. Ti si u Otcu i Otac u Tebi. Ti si prvi i posljednji, početak i svršetak, imaš riječi života vječnoga. Velik si, dobar si, silan si, slavan si, predivan si, predivna su djela Tvoja, silna su djela Tvoja. Ljubim Te, Bože Oče svemogući, u Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Dođi, Gospodine, dođi svemogući, dođi u Duhu Svetome. Evo, braćo, danas ćemo govoriti o nekim problemima u islamu i o zakletvama u islamu. Evo, tako u Kur'anu imamo u 89. suri Kur'ana, El-Fedžr, ovako glasi zakletva. Tako mi zore i 10 noći, i parnih i neparnih, i noći kada nestaje, zar to pametnom zakletva nije? Dakle, to je od ajeta 1 do ajeta 5. Dakle, ovdje možete vidjeti nekakvu čudnu zakletvu. Znači, tako mi zore i 10 noći, i parnih i neparnih, i noći kada nestaje, zar to pametnom zakletva nije? Pa, zašto bi se netko kleo ičime? Jer Gospodin Isus Krist nam u Bibliji kaže da se ne kunemo nikako. Evo, sad ćemo vidjeti šta Isus kaže naspram Kur'ana. Znači, ako promotrimo ove riječi iz Kur'ana, to je najprije, znači, zakletva gdje se spominju par i nepar. To je prvo što upada u oči. Ko bi se imalo vjerodostan ili razuman išao spominjati takvih riječi? Kakve to logike ima? Znači, 10 noći parnih i neparnih. Sad, to je kao da vi sad sretnete nekog i kažete mu, idem se ja zaklet sad u nešto, tako mi 10 noći i parnih i neparnih. Zašto ne svih? Zašto opće spominjati par i nepar? Ili zar ćeš inače izuzeti neke, pa ćeš ostaviti samo parne ili ostaviti samo neparne? To apsolutno nema logike spominjati. I zašto samo zore? Zašto ne dana, večer i bilo čega? I onda nastavlja, znači, u ajetu 4, i noći kada nestaje. Znači, to je nekakva zakletva koja, gdje se otkriva da je autor vidio dan, znači kako se mijenja, i na temelju toga je napravio nekakvu svoju zakletvu. I onda na kraju zaključak, zar to pametnom zakletva nije? Pa nije. Mi, kao kršćani koji smo primili Duha Svetoga, vidimo da je to besmislica. Apsolutna besmislica. Dakle, to jednostavno nema uporišta u nekakvom racionalnom prosuđivanju. Sad ćemo vidjeti što gospodin Isus Krist kaže. Znači, Isus Krist kaže ovako u Evanđelju po Mateju 5:34. Čuli ste još da je rečeno starima, ne zaklinji se krivo, nego izvrši gospodinu svoje zakletve. A ja vam kažem, ne kunite se nikako, ni nebom jer je prijestolje Božje, ni zemljom jer je podnožje njegovim nogama, ni Jeruzalemom jer je grad kralja velikoga. Ni svojom se glavom ne zaklinji, jer ni jedne vlasti ne možeš učiniti bijelom ili crnom. Vaša riječ neka bude da, da, ne, ne. Što je više od toga, od zloga je. Znači, to je zapisano u Evanđelju po Mateju 5 od 33 do 37. Znači, tu jasno možemo vidjeti distinkciju naspram učenja Isusa i naspram kuranskog učenja. Znači, kletve, bilo kakve su zabranjene i ne smijemo se ničim kleti. Znači, to nas gospodin Isus Krist uči, ne kunite se nikako. Dok Kuran ima svoje, znači, odredbe koje odstupaju od tog Božjeg nauka. Možemo također vidjeti i dalje, znači, proklinjanja u Kuranu. Evo, tako u Suri 2:161 imamo: oni koji ne vjeruju i koji kao nevjernici umru, zaslužuju doista prokletstvo Allahovo i meleka i svih ljudi. Dakle, drugim riječima, ovdje vidimo kako autor Kurana ovlašćuje i anđele i ljude da proklinju nevjernike. Znači, oni koji kao nevjernici umru, oni zaslužuju da ih se proklinje. I ovdje također imamo u Suri 2:24 u Kuranu: i neka vam zakletva Allahom ne bude prepreka u ispravnom životu, i tako dalje. Znači, naspram Isusovog učenja, ovdje se promovira da se netko kune Allahom. Također u Suri 2:225: Allah vas neće kazniti ako se nenamjerno zakunete, ali će vas kazniti ako pod zakletvom nešto namjerno učinite. A Allah prašta i blag je, stoji dalje. Dakle, nije smak svijeta ako pod zakletvom nešto učiniš. A jasno stoji, dakle, u Bibliji da je Isus rekao: nikako se ne kleti. Ima također u Kuranu u Suri 3:61: a onima koji se s tobom budu o njemu raspravljali, pošto si već pravu istinu saznao, ti reci: hodite, pozvat ćemo sinove naše i sinove vaše, i žene naše i žene vaše, i doći ćemo i mi, pa ćemo se usrdno pomoliti i Allahovo prokletstvo na one koji neistinu govore prizvati. Vidite kakav je to naspram Biblije dijaboličan nauk, budući da uči čovjeka kako proklinjati drugog. I zamislite sada da vam to neki musliman kaže, pa ko normalan bi to prihvatio? Idemo se naći, usredno se pomoliti i onda zazvati Allahovo prokletstvo. Pa to je jednostavno nevjerojatno ko bi uopće prihvatio tako što. Tako da čovjek se ne smije proklinjati i ovim, znači, jasno prikazujemo razlike između učenja u Bibliji i učenja u Kuranu. Također možemo vidjeti u Suri 9:30: Jevreji, to jest Židovi, govore: Uzeir je Allahov sin, a kršćani kažu: Mesih je Allahov sin. To su riječi njihove iz usta njihovih, oponašaju riječi nevjernika prijašnjih, ubio ih Allah, kuda se odmeću. Dakle, kao što vidimo, tu možemo vidjeti riječi ubio ih Allah, dakle, proklinjanje kršćana i židova. I kako će sada neki musliman biti raspoložen prema kršćanima i židovima kada vidite riječi? Pa sigurno ne dobro, sigurno neće reći super, oni su baš dobri, nego će imati u srcu to učenje ubio ih Allah, jer mu tako stoji u Kur'anu. Dakle, moramo osuditi taj nauk Kur'ana. Problem je dakle ne u muslimanima, nego u samom nauku Islama i Kur'ana. Eto, to je bilo sve u ovom izlaganju. Božji blagoslov.